Bog svima, dobrodošli na moj video šišanja. Danas ću vam prikazati situaciju koja će nas sve dočekati kad se vratimo iz karantene sa većinom naših klijentica, sa dosta ispucalih vrhova, tako da ću vam pokazati kako što brže i što kvalitetnije odraditi šišanje. Stay tuned! I da ne zaboravimo, Ljubica se vratila nazad nakon balajaža. Ona nije baš pratila savjete za održavanje kose kod kuće, tako da moramo danas ušišati dosta kose kako bi dalje imala lijepu kosu. Krećemo sa podjelom. Kosu dijelimo u 4 sekcije, na prednjem dijelu sekcije odvajamo prema razdjeljku, a na stražnjem po sredini glave. Krećemo sa šišanjem prve sekcije. Obzirom na gustoću kose na dužini, prva podjela je u razini ušiju. Stvaram liniju vodilju koja će mi određivati daljnji smjer šišanja. Odlučio sam se za kvadratni oblik zbog rijeđe kose na prednjem dijelu. Prilikom provjere pazim da pramen ne zatežem previše kako bi ispoštovao prirodan rast kose. Liniju sam kreirao sa uspravnom glavom, a kako bi očistio sitne dlačice, glavu lagano spuštam prema naprijed. Pazite na rubove. Nakon spuštanja glave linija postaje blago ovalna i samim time rubovi su duži. Ostavite ih jer su potrebni za spajanje sa bočnim sekcijama. Spuštam gornju sekciju. Prilikom začešljavanja kosu češljam sa širom stranom češlja i češljam je u smjeru prirodnog rasta kose. Podjelu na bočnoj strani započinjem u visini bočne kosti te završavam na zadnjoj sekciji. Pozicija mog tijela ovisi o liniji koju radim i na taj način se krećem oko glave. Obzirom da je podjela na prednjem dijelu rađena po razdjeljku, kosu začešljavam u suprotnu stranu kako bi uklonio višak dlačica ako se Ljubica odluči na promjenu razdjeljka. Neodlučna je u zadnje vrijeme. Ljubica nije slušala savjete i gornji dio kose je dosta ispucao. Odlučio sam ošišati gornji sloj kako bi uklonio ispucale vrhove da Ljubica može nesmetano puštati kosu. Gornju sekciju sam odijelio u visini bočne kosti u obliku potkove. Odlučio sam se za slojevito kvadratno šišanje. Na taj način ostavljam dužinu na prednjem dijelu kako ne bi izgubio punoću na dužini. Prvu sekciju započinjem na sredini, a početak linije odjeljujem prema najkraćem pramenu na stražnjem dijelu glave. Svaku sljedeću sekciju over direktam na prvu. Obzirom da je Ljubica bez obzira na sve metode i dalje u deficitu sa kosom na prednjem dijelu, odlučio sam se na šiške. Čelo, nos ili usta. Želim da mi najkraći dio bude u visini nosa i tamo započinjem sa kliznim šišanjem. Na taj način postižem da se šiške ne izdvajaju od ostatka kose, takozvane popularne zavjese. Uklanjam višak kose i stvaram dodatni sloj kako bi omekšao liniju. Metodom ubodnog išišavanja uklanjam višak gustoće na vrhovima i na taj način sebi i Ljubici olakšavam feniranje šiški. Texture Games za dodatak mora na zagrebačkom zraku. Nedavno sam uzeo ovaj fen od Gamma Professionala i obožavam ga, izuzetno je lagan. Watching the ocean with you, baby up with a slow motion crew, and we up in our clouds when people change, but not us, and we just chillin', kicking it, kissed by the sun, could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. I sada malo figara, jer se to Ljubica nikako ne uspijeva napraviti sama doma. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding, holding. Ipak smo se odlučili za zaglađeni luk. Ljubica se mora vratiti nazad na radno mjesto jer vrijeme gableca je prošlo. Ljubica se ipak nakon posla nalazi s frendicama na Cvjetnom i možda završi u Katrnu, pa sam je pokazao brzi updo.
Pozdrav iz sadašnjosti, masniji, zapušteniji, umorniji. Iza nas je dosta zapravo težak period, ali eto uspjeli smo bez problema to sve odraditi. Nadam se da vam je video bio poučan, da vam je bio zanimljiv, definitivno ćemo u skoroj budućnosti objaviti neki malo detaljniji cut video, a za sve vas koji interesira Ljubičina boja. Ljubica sad ovdje nemam jer sam je odveo u salon. Gledajte moj balajaž video sa Ljubicom i to je to. Vidimo se, uživajte, ostanite jaki i bye! Ja mogu sam kao malo sam nešto popričati, to je to. Jer će izgledat smiješno ako ću ja pričati ili... Ali za sve vas koje interesira,